ožujka, dana neovisnosti Bosne i Hercegovine, ekipa našeg portala posjetila je općinu Grude. Došli smo sa željom dakako da vidimo kako se ovdje obilježava dan neovisnosti Bosne i Hercegovine, što sami Gruđani kažu o tome u Grudama koje su nekoć bile poznate i po tome što je ovdje bilo sjedište Hrvatske Republike Herceg Bosne, koje više na žalost ili na sreću nekih nema ili je bar nema na onaj način kao što bi narodu Grudama i ostatku zapadne Hercegovine pa i većeg dijela ostalih dijelova države gdje većinski živa čine Hrvati želio da je ima. Što će reći Gruđani, preostaje nam vidjeti. Današnjeg dana nalazimo se tu u Grudama pa i smještenima Gruda. Razgovaramo na temu 1. ožujka ili marta, dana neovisnosti Bosne i Hercegovine. Kako ga vi proslavljate? Svečano, dosta. Sve ustanove ne rade, kultura se malo zabavlja. Sinoć je bila Matica Hrvatska organizirala promociju jedne knjige. Tako, radi. Radi. Svečano. Sad vi radili ili... Nismo. Ne. Sve službe ne rade. Da. U prijašnjih godina, čini mi se, nije bilo da, baš tako. Da, ali ove godine je... ne radi. Škole ne rade, dom zdravlja ne radi, izuzetno dežurne službe, općina ne radi. Da. Dobro, hvala. Šta treba, slavno, ne radi. Šta bi trebalo dalje, da u vezi toga. Da, pa evo, pošto je dosadašnjih godina je ovdje u Grudama i Zapadnohercegovačkoj županiji to bivao radni dan, jel, ove godine je donesena odluka da bude neradni. Pa nije ove godine radni. Ima neki rade, ali uglavnom... Da, škole ne rade. Škole ove ostale ne rade, općina ne radi, pošta ne radi, banke ne rade, ne znam. A ostalo sve ono ne radi. Znači vi ovaj dan prihvaćate kao dan neovisnosti Bosne i Hercegovine. Da. Vezano za današnji praznik, ovdje u Grudama radimo anketu, pa evo kako da vi obilježavate. Škole nema. Škola ima, većina vam trgovine ove manje neke rade, ali veće ustanove ne rade. Da, znate li vi kakav je danas dan? Koji je dan? Dan neovisnosti. Dobro, znači vama je drago što nema nastave u svakom slučaju. Dobro, hvala. Slavite li vi dan, kako ste ga doživjeli? Ranje ne rade, a ovako sad nešto privatno što se radi i to je to. Da. A znate li kakav je danas dan? Dan 12. Da. Da. Prijašnjih godina nije se slavio na ovaj način, znači institucije su škole, zdravstvo i sve ostalo radili ove godine, ne rade za promjenu, kako doživljavate tu jednu promjenu? Ove godine sve više to ne radi i recimo evo sve su ovdje odan ustane, što ja znam, Dernete, općine, Blante, sve ne radi. A prije godine nam je da jesu radili, sad vidim da se poštiva, sve više i više. Da. Što je dobro ili? Dobro, normalno je dobro. To je tako. Naša država, kakva je dan, bio pravo. Da. Dobro, hvala vam. Živimo tu i to je naša. Hvala vam. Današnji dan, znači, znate li koji je danas? Dan, zaista. Da, i slavi se ovdje u Grudama, se ne izgruda. Jesi. Da, kako je prošao dan, jesu li, jel se radilo, jel se poštivalo? Više nije nego je. Više nije nego je. Što je neka razlika odnosno? Smatrate da treba to poštovati za nju? Pa tako današnji zakon trebalo poštivati. Dobro, hvala. Vezano za današnji praznik, kako da vi proslavljate? Radite ili ne radite? Ne radim, evo. Če radim, drugim? Ne radite inače, evo? Pa ne radim, zajebano jebim. Da jeste vi iz Gruda ili ne radite? Kako vas je put ovdje da je dobro? Put treba i raditi, jer sve ne bi došao se tu kodiče. Neki sezonski posao, da li prije? Nema posla ili?
Ma ima, posla li je bilo, da li se taj pravi. Znaš kako te voda. Neko to poštije, neko ne poštije i jebe. Da. Pa kakva je situacija u gledama što vam se čini, poštije li se? Pa da, ja, niti ja smisla. Eto, Boga niti smio reći, to ne znam. Šta da kada je sad, pričam. Da, a kako je stanje gore kod vas u Bihaću, da li se vi dolazite? Gore se poštuje pretpostavljeno, tako? O, da ti kažem, poštuje. Radnik, to državni, kako državni radnik. Da, znate li vi koji je danas dan? Radnik čega? Pa da, je nezavisnost, je li tako? Tako, da. Pa ja to slabo, da ti kažem pravo. Ja slabo. Da, ali evo, znate, za razliku od nekih naših sugovornika koji nisu znali. Što predstavlja današnji dan? Danas je svako medo, ali je ova situacija i ovo sve i politika, vidiš jebiga, to sve. Politika je uzrok puno problema. Pobrkala sve jebi, trebalo je tu biti bolji u cijeloj BH, vidiš da sad to sve razdijeljeno. Onaj tamo, onaj tamo, onaj tamo, neko to poštuje, neko ne poštuje i ostaje nam. Jebiga, mi nemamo bolje države. Da, čini mi se gore kod vas u priliku Usko-Sanskoj županiji dobra situacija, ovaj premijer Hamdija Lipovača. Hamdija je pravi čovjek i dobra je situacija, mislim što se tiče situacije nije loša. Situacija je dobra. Da. Da ćeš. Ali ipak ste došli ovdje raditi, tražiti šta, posao? Pa je tu malo i tražim i radim i dobri su ljudi, pošteni su i šta ja znam tako. Uh-huh. Niste nailazili na neke probleme? Niste. Moje, ne. Ja ti kažem, koliko ste dugo inače ovdje? Pošao sam ima jedan sat vremena. Ne mislim, jeste li prije kada dolazi? Ja sam bio prije prošle godine. Sad sam baš vam stanuo pa išao da vidim za stanovanje, pa nema nikoga. Da. Dobro, hvala vam. Ništa, hajde, živim se, srećom.